Zbog snježne mećave i sibirske hladnoće na glamočkim ulicama samo su oni koje je neka prijeka potreba natjerala da iziđu iz vlastitih domova. Svak se sklonao. I kad je lijepo, nema nikoga, ne mora se vidjeti. Ne može se vidjeti osim na jednom mjestu. Unatoč snijegu i veoma velikoj hladnoći, ovo mjesto u Glamoču je i danas najposjećenije, a riječ je o pučkoj kuhinji. U zadnjih 3 mjeseca imamo povećanje broja korisnika. Kod nas je takav nekakav, moram reći, trend. Kad nam netko umire, onda javlja se situacija da poslije 5-6 dana imamo, dolaze nam novi korisnici. Pa tako sada ovu pučku kuhinju svakodnevno posjećuje 91 korisnik. Od jednog toplog obroka kojega tu dobivaju, većina njih godinama preživljava. Nemam ni kuće, ni kućišta, ni života. Tu u tuđoj sam kući. Sama živim, svoje djece nisam imala, od djevera su mi izginuli. Platam kiriju, uglavnom nemam svoje kuće, ni stana nemam ništa. Što dobijem penzije, to dadim za režije i za stan. 90 korisnika, 90 teških životnih priča. No što je s onim glamočkim nesretnicima koji su kilometrima udaljeni od ove pučke kuhinje? Njima treba se doći, njima se treba pod svaku cijenu doći. No u siromašnoj općini kakva je Glamočka, samo je pitanje kako i na koji način to učiniti. A da je socijalna situacija više nego teška, govori i činjenica da je račun ovdašnjeg centra za socijalni rad već 4 godine blokiran. Nešto oko 200.000 maraka imamo blokade pod sudskim rješenjima. Prema tome da nije pomoći Misije bez granica i njene pučke kuhinje, socijalna situacija u Glamoču bila bi još kudikamo teža. Iako se s tim u Glamoču svi slažu, ipak pučka kuhinja u ovom gradu nikakvih plaćanja nije oslobođena, pa tako ni zakupa prostora u kojem se nalazi, iako je u vlasništvu jednog bivšeg sarajevskog poduzeća koje postoji tek na papiru.